O Allahovi robovi, pustite suzu pokajnicu, prestanite činiti kufri širku uzvišenom Allahu tebareke ve teala, jer kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti? Nebo će se toga dana rascijepiti, prijetnja njegova će se ispuniti. La ilaha illallah. Kakav li će to dan biti? Kako li će teško račun biti položiti? O Allahovi robovi, pustite suzu pokajnicu i prestanite sa činjenjem loših dijela. Pustite suzu pokajnicu i prestanite sa činjenjem loših dijela, jer kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti? Kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti? Nebo će se toga dana rascijepiti, prijetnja njegova će se ispuniti. Allah neće oprostiti da mu se pripisuje sudrug, a oprostit će druge grijehe mimo toga kome on bude htio. Allahu, o Allahu robe, svakog dana tvoja snaga jenjava, a smrt traga za tobom. Pripremaj se za dan obračuna. Pripremaj se za dan obračuna. Pripremaj se za dan kada će se prekinuti rodbinske veze. Jer na sudnjem danu će se prekinuti sve rodbinske veze, kako kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, pa kad se u rog puhne, tada rodbinskih veza među njima neće biti i jedni druge neće ništa pitati. Toga dana će se čovjek samo o sebi brinuti i neće se osvrtati na nekog drugog. Čak će bježati od najdražih ljudi, bježat će od brata, majke i oca, supruge i djece, kao što to uzvišeni Allah tebareke ve teala veli, što u prijevodu znači: a kada dođe glas zaglušujući, na dan kad će čovjek od brata svoga pobjeći, i od majke svoje, i od oca svoga, i od druge svoje, i od sinova svojih, toga dana će se svaki čovjek samo o sebi brinuti. La ilaha illallah. Kako li je to težak dan? Kakav li je to dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći? Kakav li je to težak dan kad će čovjek od majke svoje pobjeći? Kakav li je to težak dan kada će čovjek od oca svoga pobjeći? O kako li je to težak dan kada će čovjek od supruge svoje pobjeći? Kako li je to težak dan kad će čovjek od sinova svojih pobjeći? Bježat će od njemu najdražih osoba, jer će se brinuti za svoje stanje. Prekinut će se svi užici i nema više dunjaluka i njegovih ukrasa. O ljudi, bojite se gospodara svoga i strahujte od dana kad roditelj djetetu svome neće moći nimalo pomoći, niti će dijete moći svome roditelju imalo pomoći. Allahova prijetnja je istinita. I bojite se dana kad niko ni za koga neće moći ništa učiniti, kad se ničiji zagovor neće prihvatiti, kad ni od koga otkup neće se primiti i kad im niko u pomoć neće priteći. Kako li je to težak dan i kako bi se za njega trebali pripremati?